Vezano za izvršnu vlast, mi smo imali dogovor kad smo s partnerima potpisivali ovdje u Mostaru, a to smo vam sve predočili, ove sporazume o zajedničkom radu na razini federacije, da ćemo još u srijedu imati odluku predsjednice federacije oko imenovanja vlade federacije, pa i to počekalo dan ili dva, juče smo to formalizirali, odluka je potpisana od strane predsjednice federacije, mislim da ste je mogli iskomunicirati u eteru. Čini mi se da je partner opet uzeo jedan dan, dva, da nešto usuglašava. Mislim da će se raditi malo oko toga, da još jednom provjeri se podobnost nekih kandidata koji su tamo predloženi. Mi smo svoje kandidate dali u javnost, ja mislim, još utorka ovog tjedna, tako da svak može komentirati i osobnost, i način, strukturu i što već hoće. U svakom slučaju ja tu ne očekujem bilo kakve probleme. Mislim da će gospodin Stojanović u ponedjeljak dati suglasnost što se tiče predsjednice federacije kao jedan od dopredsjednika. U drugog dopredsjednika i ne očekujemo ništa. Ja i dalje stojim na svom, jer mislim da je to jedino što mogu raditi. Ako ću se baviti ovim poslom, znači moja komunikacija sa partnerima je malo prije bila, prije par minuta, i ja sam siguran da će se to desiti u ponedjeljak što se tiče jednog dopredsjednika. A vlast ima, odnosno mi imamo obvezu ustavnu da do 6.4. imenujemo vladu federacije i ja sam uvjeren da će se to desiti. Ja sam uvjeren da će se to desiti. I sad šta ako, da ne odgovaramo hipotetička pitanja, pričat ćemo 7. šta smo propustili 5. i 6. pa ćemo onda vidjeti kako dalje. Ja duboko vjerujem da mi u ovom trenutku nemamo drugog rješenja nego napraviti vladu federacije, jer gospođa Bradara kao predsjednica federacije dobila i potpise političkih opcija koji jamče da u jednom i drugom domu imamo dovoljno broj potpore. Naravno, to treba usuglasiti sa drugim elementima i Ustava federacije i izbornog zakona, pa i sa onim što je nametnuo visoki predstavnik od 2. listopada.